Dobro jutro. S riječke bure koja nam lice gladi, koja nas hladi, koja nam frizuru kvari, ali to su samo neke od njezinih čari. Evo, s ovim stihovima započinjemo ovo burovito riječko jutro. Kod nas, kao i u Splitu, 10-11 stupnjeva, ali osjećaj hladnoće zaista je veći uz ovu buru. Preko puta nas ulica Riva, u kojoj i dalje traju radovi na obnavljanju kolnika, pa će se tako možda u ove jutarnje sate stvoriti nekakva gužva, a prometnih gužvi uskoro ne bi trebalo biti na lokalitetima oko riječkih bolnica i poliklinika. Vijest koja je jučer potakla veliko zanimanje Riječana, ali i brojne komentare, jest ta da će se od početka studenog uvesti cijena parkiranja oko riječkih bolnica. Cijena, dakle, parkiranja po satu od 10 kuna, jasno uz besplatan parking u vrijeme bolničkih posjeta, te nedjeljom i blagdanom. A u cilju unapređenja ponude i poticanja raznovrsnosti manifestacija koje će se održavati u Rijeci, Turistička zajednica grada Rijeke raspisala je javni poziv za kandidiranje događanja za dodjelu potpora, koji je objavljen jučer na mrežnim stranicama, dakle, Visit Rijeka. U sufinanciranje odnosi se na sve manifestacije kojima je termin održavanja u idućoj godini, uključujući i manifestacije tijekom riječkog karnevala. Pa evo, svi su dobrodošli da se u to uključe. I još jedna vijest, dakle, bogoslovno sjemenište Ivan Pavao II. Proslavit će blagdan svog nebeskog zaštitnika. Procesija će biti, dakle, u spomen na gatu Karoline Riječke, ovdje gdje se mi nalazimo, ulicama grada do bogoslovnog sjemeništa, a misu, odnosno euharistijsko slavlje u 18 sati predvodit će gospičko-senski biskup monsignor dr. Mile Bogović. Od nas sada toliko. Selimo u riječki, odnosno dio grada Rijeke koji se naziva Brašćine, gdje ćemo vam predstaviti prvi urbani vrt. Dobro jutro. Ne, u vrtu. Nalazim se na jednoj zanimljivoj lokaciji, dječji vrt Dolčić na Brašćinama, u kojem marljivo rade djeca od ranog jutra. Recimo, primjerice, s nama je jutro David koji je posadio, je to blitva? Da. Dobro jutro. Reci mi, inače, jedeš blitvu ili? Baš ne volim, ali jedem je ponekad doma. Onda ovo kada naraste, poješćeš je? Da. To su dobre vijesti. A tu je i David koji voli prirodu, je li tako? Odnosno, Noa je tu koji voli prirodu. Da, volim prirodu. Priroda je čista, u njoj se diše punim plućima i sve je lijepo. E, lijepo je kad je priroda čista, zahvaljujući njima, ali i ljudima iz udruge Šarolija koji promiču aktivnosti druženja roditelja i djece. I dakle, u ovom prvom riječkom urbanom vrtu rade od ranog jutra. Dobro jutro, Sandra. Dobar dan. Da, evo, želim ovim putem i najaviti akciju koja će se u subotu na ovom mjestu održati sa učenicima osnovne škole Belvedere. Naime, financirani od strane Zaklade za poticanje partnerstva i razvoj civilnog društva i Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva. U subotu planiramo na ovom mjestu izgraditi kućicu šumsku sa recipročnim krovom. Tu dole ćemo sa udrugom Dragodid obnavljati ovaj suhozid. Sa dječicom ćemo graditi komposter sa pravim živim glisticama i obnavljat ćemo ove gredice i pripremati za proljeće. Djeci nije teško doći rano jutro? Ne, oni će doći u 9 ujutro i akcija će trajati negdje do 2. Hvala lijepa. A da čujemo tko je sve pozvan u udrugu Šarolija. Dobro jutro. Udruga Šarolija sastoji se od roditelja i djece koji su naša ciljana skupina i mi želimo to poticati, to zajedničko druženje roditelja i djece, pogotovo u ovako jednom prekrasnom ambijentu. Dakle, u Šaroliju su dobrodošli i pozvani su svi oni koji žele aktivno igrati se na svježem zraku i ne samo igrati se, već nešto doista i raditi i učiti i družiti se ovdje s nama. Iva, znači li to da pozivate i mene da dođem u udrugu? Ma, naravno, kad god si spreman. Za djecu. Naravno. Hvala lijepa, vidimo se onda o tom potom. Ovdje, dakle, pozivamo svih da dođu, ko se želi družiti, aktivno se onako baviti vrtlarstvom i družiti se između roditelja i djece. Iz nas ovdje iz Brašćina toliko i lijepi pozdrav.